učitelj kulture. Kako vas je krenulo? Pa, stvarno sam fascinirana. Naime, godinama sam ranije pratila inicijative vezano uz izgradnju muzeja, pratila sam početak rada na projektu, pratila sva najnovija istraživanja koja su i saznanja kojima su nas profesor Bjudman i suradnici zapravo uvijek oduševljavali i moram reći da sam ostala zatečena koliko je muzej s jedne strane i arhitektonski, i postavom, i prezentacijom, i pristupom maštovito napravljen. On je vrlo informativan, vrlo je poučan, ali istovremeno iznimno okrenut publici i mislim da će privlačiti veliki broj posjetitelja. Jako je lijepo što je prilagođen mladima, djeci, tu su radionice, dolaze učenici, a vjerujem da će i nastavkom projekta vezano uz arheološki park i sve planove koje imamo i oko novih centara za istraživanje, ovo stvarno zasluženo postati mjesto gdje će se dolaziti arheolozi ne samo iz Hrvatske, nego i iz inozemstva, učiti, istraživati i surađivati s našim stručnjacima. Iskrene čestitke svima koji su na tome sudjelovali.